Musab stan je opet zatrpan smećem. Divlja odlagališta otpada postoje i na drugim lokacijama diljem Zadarske županije, bez obzira što se isti redovito saniraju, bilo raznim građanskim akcijama, bilo gradskim novcem. U protekle dvije godine, 2016. i 2017. je uloženo za tu sanaciju oko 150.000 kuna. No zanimljiva je činjenica kako divlja odlagališta otpada trebaju sanirati vlasnici zemljišta. Drugim riječima, ako ste vlasnik parcele, a netko vam na teren izbaci otpad, isti ste dužni sanirati ukoliko je počinitelj nepoznat. Tako stoji bar u zakonu Republike Hrvatske. U slučaju divljih odlagališta komunalni redar izdaje rješenje vlasniku, izdaje mu rok od 6 mjeseci u kojem je dužan sanirati, odnosno očistiti svoje zemljište. Ukoliko vlasnik ne očisti lokaciju, grad Zadar je dužan po zakonu sam očistiti tu lokaciju, s tim da ima pravo potraživanja utrošenih sredstava od vlasnika zemljišta. No za odbacivanjem otpada po šumama i livadama zaista nema potrebe, jer isti se besplatno može odložiti na čak 2 lokacije, u reciklažna dvorišta u Diklu i u Gaženici. Kao što vidite, iza mene nalazi se deponija u Diklu. A 500 metara lijevo od moje strane, znači prema Zadru, nalazi se ulaz u deponiju gdje je smješteno i reciklažno dvorište. Tu ispred mene, nadomak ceste Zadar-Nin, nalazi se ilegalno odbačeni otpad, uključujući onaj građevinski. E sad, sav ovaj otpad mogao je besplatno ići u reciklažno dvorište. A sudeći po ostacima, ali se tu nalazi kada, nalazi se odbačeni ležaj, nalazi se madrac, netko je adaptirao svoj apartman. Očigledno zarađuje od turizma, ali s obzirom kad bi ovo turisti vidjeli, pitanje što bi pomislili o našoj zemlji. Građani mogu u svako doba odložiti besplatno svoj otpad i nema potrebe odlagati ga na divlje odlagalište. Građevinski otpad se također u točno određenoj količini može besplatno odložiti u reciklažno dvorište. Besplatno ga ne mogu odložiti pravne osobe, odnosno obrtnici kojima je to djelatnost i koji za takav otpad su dužni platiti na odlagalištu Diklo. S druge pak strane, ako se počinitelje uhvati, čekaju ih rigorozne kazne. Ukoliko je onečišćivač poznat, uhvaćen na djelu, u tom slučaju komunalni redar putem prekršajnog naloga može kazniti onečišćivača. Policija će, ukoliko vidi takav događaj, odnosno ukoliko ga sami uočimo, izvijestiti o tome nadležne komunalne redare, zadržati počinitelja, identificirati ga i o tome izvijestiti nadležne službe. Također ćemo pružiti svaku potrebnu pomoć komunalnim redarima i drugim tijelima s javnim ovlastima ukoliko im je neophodno radi utvrđivanja identiteta ili utvrđivanja drugih činjenica vezano za navedeni događaj, a koje su u nadležnosti policije. Kada se radi o odlaganju veće količine otpada koja bi po svojim karakteristikama mogla predstavljati ugrožavanje ili zdravlja ljudi ili imovine, odnosno opasnost za prirodu, tu bi se moglo raditi o elementima kaznenog djela ugrožavanja okoliša otpadom koje je predviđeno kaznenim zakonom i za koje je predviđena kazna zatvora u rasponu od 6 mjeseci do 5 godina. Divlja odlagališta otpada predstavljaju veliki problem za okoliš i društvo. I dok takve vrste odlagališta iznimno lako nastaju, posljedice koje ona uzrokuju se jako teško otklanjaju. Stoga na internetskoj stranici www.zatostovolimzadar.hr prijavite divlja odlagališta. A ako pak uočite počinitelje, bez okljevanja prijavite ih policiji ili komunalnom redaru.